Kad smo još spomenuli koaliciju, kako je stanje? Su li odnosi još uvijek u redu? Ipak je predizborna kampanja, iako nije službeno krenula, ovako neslužbeno svakako jest. Vidjeli smo to i danas na sjednici. Pa, situacija je dobra. Ja ne želim bio ono, ne volim taj dio koalicijski ili ne koalicijski. Pokušavam za sve nekakve dobre stvari, bez obzira koji ih predlaže, da se prihvate. Ako smatramo da nisu dobre, da se ne prihvate. I dosta je bilo ovih 3,5 godine onako mirno vijeće, to je više od 3,5 godine, gdje je bilo nekakvih i burnih rasprava, ali dosta točaka je doneseno jednoglasno. Je li vas koalicija uvjetovala da u nekim raspravama gdje biste možda sudjelovali da ste oporba, da ste se ipak pritajili malo? Pa naravno da ne, vidjeli ste i sami puno puta da smo neukrotivi po tom pitanju, da smo zaista lojalni koalicijski partner, ali da imamo pravo o svemu govoriti o što god želimo, pa i ko da bi skakali po pitanju i sportu i svemu drugome, da imamo ikakve omče oko vrata. Isto kao što i naš koalicijski partner nema nikakve obveze prema nama o bilo kakvim pitanjima. Znači, mi smo tu da fer i korektno podržimo proračun, ako ga zajedno donosimo, što smo i radili, a po svim ostalim točkama nemamo prethodne suglasnosti, niti se nalazimo kako bi rekli ovu točku moramo glasati ili ne. Imali neki dogovor koji ne mora biti izrečen, ne mora biti napisan, nego nekako znate kad smijete, kad ne smijete? Pa to se sporazumijeva, osim ako neko planira nešto napraviti kontra, onda obavijesti svog koalicijskog partnera. Razmatrate li uopće tu mogućnost ponovne koalicije s HDZ-om? Pa ja razmatram mogućnost, jer bez koalicije se neće moći sastaviti nikad nikakva vlast u Dubrovniku, jer nije realno očekivati da će bilo koja stranka dobiti 50%. Ja mislim da nema stranke koja ne bi tako htjela dobiti 50%, da mu ne treba niko. To bi ja htio, naravno, ali nije realno očekivati da to dobijemo samostalno, i onda je koalicija jedino moguće rješenje. A ono što smo se mi vodili od početka do kraja je to da se naše stvari uvrste u same programe, da se one realiziraju, i onda nemamo ništa protiv koalicija. Sad imamo još jedan video, on je iz 2015. To je bilo prije koalicije sa HDZ-om, ali u doba kad ste bili zamjenik gradonačelnika. Samo ću uvodno reći da se tiče zapošljavanja vaše supruge. Pogledat ćemo video pa se vraćamo u studiju. Pa evo, mogu još jedno reći da je moja supruga ima sav potreban životopis, javila se na natječaj i na taj način dobila posao, a drago mi je da od gospodina Potrebice supruga radi u privatnom sektoru, na sveučilištu, znači, tako da evo, on je ravnatelj, šef studentskog centra, tako da evo, drago mi je da oni rade u privatnom sektoru, da na taj način doprinose gradu, županiji i Hrvatskoj na kraju krajeva. Čuli smo izjavu od prije 6 godina, malo smijeha. Kakva emocija vam ovo izaziva? Kad se prisjetite ovih riječi. A da, malo je bilo smiješno, ali zapravo, koliko sam već nekih 8 ili 9 godina u politici, i čovjek svakog dana raste, pokušava biti bolji, i najbolje onako kad počnete raditi na svojim nekakvim greškama, i vjerujem da je u tom trenutku sam i vruće glave nešto rečeš možda što... A, znači, žalite zbog ovoga što ste... Pa ne žalim, ali sigurno možda danas bi drugčije odgovorio. Ja uvijek ponavljam i to volim prenositi i svojim članovima, da nećete postati bolji čovjek ako počnete govoriti protiv nekoga.